Na Europskom prvenstvu u obaranju ruke za osobe sa invaliditetom koje se od 16. do 23. ovog mjeseca održalo u Grčkoj, hrvatski reprezentativci osvojili su zlatnu i brončanu medalju. Najsjajnijim odličjem u sportu koji bi uskoro mogao ući u program Paraolimpijskog odbora u kategoriji stojećih do 70 kg okitio se Luka Drokan, dok je brončanu medalju u kategoriji kolicima s desnom rukom zaslužio Domagoj Cvitković. Do sada mi je ovo zlato najveći uspjeh u ovom sportu. Dugo je trebalo za to, dugo sam trenirao, puno sam trenirao i rezultat se na kraju isplatio. Svaki čovjek koji je bio sa mnom u mojoj kategoriji je zaslužio biti tamo i mislim da je to jedan od zahtjevnijih sportova s kojim se mogu baviti invalidi. Ove godine je kruna našeg rada Europsko prvenstvo i najveći uspjeh do sada u povijesti, iako je Luka Drokan bio aktualni vice-europski prvak te osvajač bronce 2018. godine na svjetskom prvenstvu, tako da to za nas nije veliko iznenađenje, ponajveći uspjeh naravno našeg sporta u globalu i za i bez osoba s invaliditetom, jer moram napomenuti, radi se o najjačoj seniorskoj kategoriji u kojem u našem sportu je ove godine nastupilo 30 država, više od 350 natjecatelja i natjecateljica. Evo, mislim da ste svjesni o kojim se brojkama tu radi. Predsjednik Hrvatskog saveza u obaranju ruke Aleksandar Jakovac naglasio da je ovaj uspjeh tim veći kada se zna da se njime u 3 kluba aktivno bavi samo 20 sportaša sa invaliditetom, dok se ukupno obaranjem ruke u Hrvatskoj u 17 klubova bavi 400-tinjak sportaša. Na prvenstvu su još nastupili Bojan Hajdin koji je zauzeo 5. mjesto te Boris Zrmanjac koji je bio 8. u svojoj kategoriji tjelesnog oštećenja.